Ovogodišnje Lepeničke jeseni otvorene su izložbom likovnih uradaka i predstavljanjem knjige. Otvorio ih je načelnik opštine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak. Kulturno-umjetnička manifestacija Lepeničke jeseni ima tradiciju dugu 38 godina. Nadaleko su poznati po večeri pjesme i folklora na koje nastupaju društva iz zemlje i inozemstva. Ove godine manifestacija je proširena na dva dana. Evo ove godine ponovo smo pokušavamo da vratimo malo drugačiji sadržaj, da to bude malo, nije samo igra i ples, nego evo ovako malo i ovi likovni uradci. Evo imamo i promociju knjige gospodina iz Busovače, tako da će to ipak biti malo šaroliko i malo sadržajnije. Prve večeri posjetitelji su mogli pogledati uratke slikovne kolonije paleta Svete Ane, koja je u toj kiseljačkoj župi održana u oči njihovog patrona. Na koloniji su sudjelovala 22 umjetnika, a izloženo je oko 30 dijela. 22 umjetnika, što akademski slikari, što amateri i naravno jedna novost što je meni izuzetno drago, par učenika umjetničke škole iz Kiseljaka koji su se družili sa svojim starijim kolegama, napravili evo, jedan određeni broj dijela. Lepenica je poznata po lijepim krajolicima, tako da su naši autori zaista imali lijep izbor. Pa najveća tema jeste, ali najviše tema na dijelima je krajolik ovih lijepih predjela, tako da zaista se može pogledati jedan veliki repertoar, 30 dijela, što akademskih slikara, što amatera, evo i poneki učenik. Mi ćemo na ovaj način obogatiti župni fondu sa dosta lijepim vrijednim slikama koje će krasti župni ured, a jedan dio toga vjerojatno neki će i za sebe uzeti, pa ćemo na taj način možda neke župne projekte pomoći. Jedan od sudionika kolonije koja u 7. mjesecu održana u Lepenici je i akademski slikar Zlatko Dević, kojemu je, kako kaže, bilo zadovoljstvo biti njezinim sudionikom. Mene domaća publika, likovna publika, zna po akvarelima i nazovi i klasičnim pisažima. Međutim, ova kolonija mi je dala mogućnost da uradim nešto i vratim se u postdiplomski period. Znači, neposredno poslije studija dao sam sebi zadatak da malo uradim po čemu me ne zna publika, tako da je to bilo veliko koliko sam čuo koje su glasine doprle do mene, bilo veliko iznenađenje od jedanput nečega novog i publika jako dobro primila, a ja sam se malo relaksirao uz taj retro motiv, retro stil i tako dalje. Istu večer upriličena je i promocija knjige Busovač o Lijepaci Koruža autora Ivana Križanovića. Taj mladi Busovljak kaže kako je na knjizi radio 7 godina, a bavi se tradicijskom kulturom Hrvata Busovače. To su pjesme, plesovi, narodna nošnja, običaj i sve što je nekako vezano za tradicijsku kulturu jednog naroda u jednoj mikrosredini, a to je u ovom slučaju Busovača. Tu tradicijsku kulturu, tu našu baštinu kulturnu, jednostavno, volim, upisana mi nekako genetski moj kod i drago mi da sam napokon uspio ostvariti taj cilj koji zaista dugo imam onako u pripremi u glavi, onda sam eto prije nekih 7 godina krenuo s tim projektom i hvala Bogu, evo, prošle godine ugledalo svjetlo dana i drago mi da je knjiga jako dobro prihvaćena. Kako bi okupljenima i prikazao dio onog opisanog u knjizi, pratnja Ivanu bila je i folklorna skupina Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Napredak iz Busovače, koji su pokazali nošnju, igru i pjesmu svoga kraja.